Tajni Hitlerov stožer, Vukova jazbina, ostao je zapečaćen nakon završetka Drugog svjetskog rata. Desetljećima su njegovi ostaci smatrani potpuno poznatima. Srušeni bunkeri, uništene strukture i već istražene zone činile su se bez prostora za nova otkrića. Godine 2024. tim se vratio u specifično područje kompleksa koristeći tehnologiju podzemnog istraživanja. Ispod strukture povezane s jezgrama moći pojavilo se nešto što nije bilo zabilježeno na planovima ni u poznatim zapisima. Nije bila tehnička staza niti servisna prostorija. Bili su to zatvoreni prostori, netaknuti od 1945. izgrađeni s preciznom funkcijom. Ono što je pronađeno u njima nije odgovaralo nijednoj dokumentiranoj uporabi kompleksa. Nije bilo referenci u arhivima, svjedočanstvima, niti izvješćima nakon rata. Mjesto je ostalo skriveno više od 80 godina. Što je sve ostalo skriveno u središtu nacističke moći toliko dugo? Koja je bila funkcija tih prostora i zašto su izostavljena iz zapisa? I što njihovo otkrivanje danas otkriva o tome kako je zapravo funkcionirala Vukova jazbina? Što su skrivali ispod Vukove jazbine? Gotovo 8 desetljeća, dio najtajnijeg stožera Trećeg rajha ostao je zatvoren, zatrpan i izvan svake sumnje. Nije bio dio turističkih ruta, nije se pojavljivao na poznatim planovima, nije bio predmet akademskih rasprava. Za većinu povjesničara jednostavno nije postojao. Vukova jazbina, kompleks iz kojeg je Adolf Hitler vodio veliki dio rata protiv Sovjetskog saveza, činila se mjestom već iscrpljenim za otkrića. Njegove ruševine bile su vidljive, srušeni bunkeri fotografirani tisućama puta, a njegova povijest, barem naizgled, bila je napisana. No ispod jedne od njegovih najsuptilnijih zona nešto je ostalo netaknuto. Mjesto se nalazi u šumama Masurije, na sjeveroistoku Poljske. Gusto, vlažno, tiho okruženje. Tamo, među drvećem i uskim stazama, izgrađen je jedan od najsigurnijih vojnih kompleksa 20. stoljeća. Nakon njemačkog povlačenja u siječnju 1945. lokacija je djelomično uništena od strane samih graditelja. Velike eksplozivne naprave srušile su mnoge strukture u planine razbijenog betona. Druge su izdržale. Godinama se područje smatralo opasnim. Deseci tisuća mina okruživali su ono što je ostalo. Pristup je bio ograničen. Vegetacija je prekrila ono što nije bilo razneseno. Tišina je učinila ostatak. S vremenom se Vukova jazbina pretvorila u posjetivu ruševinu. Nije bila potpuno iskapan prostor, niti sustavno proučavana, već mjesto na pola puta između povijesnog lokaliteta i napuštenih ostataka. Hodalo se među otvorenim bunkerima, promatrale su se polomljene zidove, ponavljala ista objašnjenja. Ništa nije upućivalo na to da nešto relevantno još treba otkriti. Dominantna ideja bila je jasna. Ono što nije uništeno 1945. već je viđeno, katalogizirano ili jednostavno nevažno. Ta sigurnost ostala je nepromijenjena do 2024. Te iste godine, mali tim ovlašten za rad u području odlučio se koncentrirati na konkretnu zonu kompleksa, udaljenu od uobičajenih ruta. Nisu tražili ništa izvanredno. Rad je uključivao uklanjanje slojeva zemlje, čišćenje ruševina, dokumentiranje manjih strukturnih elemenata. Spor, ponavljajući postupak bez očekivanja. Sve dok, ispod tla stare rezidencije, nije iskrsnulo nešto što nije odgovaralo. Prvo što se pojavilo nije bio metalni predmet niti komad betona. Bio je to ljudski lubanja. Otkriće je odmah zaustavilo iskapanje. Područje je ograđeno, a lokalne vlasti preuzele su kontrolu. Ono što je izgledalo kao izolirano otkriće, brzo se pretvorilo u nešto složenije. Šireći područje, počeli su se pojavljivati i drugi kosturi. Nisu bili raspršeni, nisu miješani, bili su postavljeni. Ukupno je u toj točki pronađeno 5 skeleta. 3 su pripadala odraslima, 1 adolescentu, posljednji novorođenčetu. Bili su poravnati, orijentirani na isti način, zakopani plitko. Nije bilo ljesova, nije bilo ostataka odjeće, nije bilo osobnih predmeta, nijedan element koji bi upućivao na konvencionalno ukopavanje.
Nisu bilo ni tragova slučajnog urušavanja. Sve je ukazivalo na namjernu radnju. Lokacija je bila precizna. Tijela su se nalazila uz staru njemačku vodnu instalaciju, ispod tla kuće koja je bila dio unutarnjeg jezgra kompleksa. Područje kojemu je tijekom rata pristup imao samo ovlašteni osoblje. Nije to bio periferni prostor. Nije bila napuštena zona. Kontrolirani prostor. Kako su ostaci bili pregledavani, pojavila se uznemirujuća činjenica. Gotovo svim kosturima nedostajale su ruke i noge. Nije bila riječ o slučajnoj odsutnosti. Udovi nisu bili pomaknuti u zemlji, niti fragmentirani pritiskom tla. Jednostavno nisu postojali. U nekim slučajevima kosti su imale jasno definirane rezove. U drugima prijelome koncentrirane u terminalnim dijelovima. Jedno tijelo zadržalo je nekoliko prstiju, ali su oni imali očite oštećenja. Nije bilo jasnih znakova koji bi odmah objasnili to stanje. Nedostatak mekih tkiva sprječavao je brze zaključke. Nije se moglo odrediti jesu li amputacije izvršene prije ili nakon smrti. Niti je bilo jasno jesu li bile kazna, funkcionalna praksa ili neki drugi, još nepoznat razlog. Jedino što je bilo očito jest da se nije radilo o prirodnom procesu. Otkriće je postavilo teško zanemarivu proturječnost. Tijekom rata, Vukova jazbina bila je jedan od najviše nadziranih prostora Trećeg rajha. Kretanje unutar kompleksa bilo je regulirano. Pristupi su bili kontrolirani. Svaka osoba koja je ulazila ili izlazila bila je evidentirana. Zakopati 5 mutiliranih tijela u srce kompleksa bez ikakvog dokumentarnog traga značilo je razinu apsolutne kontrole ili još veće razine tajnosti. Prve hipoteze pojavile su se odmah, ali nijedna nije mogla biti potvrđena bez podataka. Jesu li ti ljudi umrli tijekom rada kompleksa ili nakon evakuacije? Jesu li bili civili, zatvorenici, radnici ili nešto drugo? Prisutnost novorođenčeta otežavala je bilo kakvo jednostavno objašnjenje. Nije odgovaralo konvencionalnim vojnim scenarijima, niti izoliranim nesrećama. Poljsko državno odvjetništvo otvorilo je preliminarnu istragu, tretirajući mjesto kao moguću kriminalnu scenu. Ostaci su premješteni na analizu. Procijenjeno je stanje očuvanosti, približna starost te moguća prisutnost ozljeda kompatibilnih s izravnim nasiljem. Međutim, vrijeme je izbrisalo mnoge odgovore. Propadanje kostiju sprječavalo je utvrđivanje jasnog uzroka smrti. Nije bilo ubojitih projektila. Nisu postojali uvjerljivi tragovi. Jedino neosporno bilo je starost ostataka. S tim podacima, kaznena istraga zatvorena je nekoliko mjeseci kasnije. Ne zbog nedostatka interesa, već zbog nedostatka elemenata koji bi omogućili utvrđivanje aktualne odgovornosti. Smrti nisu bile nedavne. Slučaj je službeno bio izvan okvira suvremenog kriminala. No, pravno zatvaranje nije rješavalo povijesni problem. Naprotiv, povećavalo ga je. Jer otkriće se dogodilo ispod specifične rezidencije unutar kompleksa. Nije bila obična zgrada. Nije bio skladišni prostor niti baraka, vila povezana s jednim od najmoćnijih ljudi nacističkog režima. Detalj koji, bez potrebe za dodatnim objašnjenjima, mijenja težinu samog otkrića. Od tog trenutka Vukova jazbina prestala je biti samo monumentalna ruševina. Ponovno je postala prostor aktivnih pitanja, mjesto gdje, ispod slojeva betona i zemlje, mogli postojati nikad dokumentirani prostori. Zatvorene komore, zapečaćeni hodnici, prostori koji se nisu nalazili u poznatim zapisima ili su namjerno izostavljeni. Moderna tehnologija omogućila je proširenje te sumnje. Georadarska istraživanja počela su otkrivati anomalije ispod tla, praznine, šupljine, konstrukcije koje nisu odgovarale vidljivim površinskim strukturama. Nisu to bili veliki spektakularni bunkeri, već mali, podijeljeni skriveni prostori, zone koje nisu odgovarale očitim logističkim funkcijama. Ništa od toga još se nije moglo objasniti. Nisu postojala otvorena iskapanja na tim točkama. Nisu postojale potvrde, samo indicije. U međuvremenu, mjesto je nastavilo primati posjetitelje. Turisti koji su hodali među ruševinama, ne znajući da se nekoliko metara dalje pojavila scena koja nije zabilježena ni u jednoj knjizi. Šumske vlasti, odgovorne za lokalitet, suočavale su se s rastućim pritiskom.
sačuvati povijesni prostor otvoren javnosti ili dopustiti dublja istraživanja koja bi mogla promijeniti njegovo trenutno stanje. 5 kostura i danas ostaje pod znanstvenom skrbi, u iščekivanju analiza koje zahtijevaju vrijeme, datiranja koja mogu potrajati mjesecima, rezultati koji, čak i kada stignu, možda neće ponuditi konačne odgovore. Znanost može ograničiti datume, podrijetlo, moguće traume, ali ne može uvijek rekonstruirati odluke. Ono što je jasno jest da taj ukop nije bio slučajan i ostao je skriven 80 godina u jednom od najkontroliranijih mjesta nacističkog režima. Da bi se doista razumjelo što ta tijela znače, prvo je potrebno shvatiti mjesto koje ih je skrivalo desetljećima. Što je bila Vukova jazbina? Zašto je sagrađena na taj način? I kakva je vrsta moći djelovala unutar njezinih granica? Tek tada moguće je interpretirati što se dogodilo ispod te rezidencije, na točnoj točki šume, gdje se vrijeme zaustavilo bez ikakvog objašnjenja. Skrivena tvrđava, mjesto dizajnirano za tajnu. Vukova jazbina nije nastala kao ruševina niti kao simbol. Bila je zamišljena kao Führerhauptkvartier, odnosno Hitlerovo zapovjedništvo, dizajnirano za vođenje operacija daleko od glavnih gradova i izvan pogleda javnosti. Odluka o izgradnji donesena je krajem 1940, kada je nacističko zapovjedništvo pripremalo rat protiv Sovjetskog saveza i tražilo stabilnu, zaštićenu i teško uočljivu naprednu bazu. Lokacija je bila Masurija, šumovita regija na sjeveroistoku današnje Poljske, tada dio istočne Pruske. Terenski uvjeti bili su sami po sebi povoljni. Kontinuirane šumske mase, jezera i močvarna područja koja ograničavaju pristupe te dovoljno velika udaljenost od većih urbanih središta kako bi se smanjio civilni promet. Kompleks je smješten blizu današnje Gjervoži, nedaleko od Kentšina. Radove je nadzirala organizacija TOT, inženjerska institucija Reicha, odgovorna za velike strateške projekte, a izgradnju su podržavale tvrtke poput Hochtjev, velike njemačke građevinske firme korištene kao izvođač na projektima velikih razmjera. U tehničkom smislu, cilj je bio izgraditi armirano-betonske strukture, razasute i kamuflirane, sposobne podupirati život zapovjedništva mjesecima bez javne izloženosti. Izgradnja kompleksa, površine oko 6,5 kvadratnih kilometara, dovršena je 21. lipnja 1941. Od samog početka tajna je tretirana kao sastavni dio dizajna. Najvidljivije pokriće bio je kodni naziv Chemische Werke Askania, predstavljen kao navodni industrijski objekt, dovoljno uvjerljiv da opravda premještanje materijala i postupno zatvaranje cesta. Ideja je bila jednostavna. Okolina ga treba percipirati kao civilni objekt, a ne vojni centar moći. Čak je i do 21. lipnja 1941. zadržan prelet sovjetske zračne linije na ruti Moskva-Berlin, detalj u skladu s potrebom da se osjetljivi cilj ne otkrije prije početka kampanje. Zgrade su dizajnirane da nestanu iz zraka, krovovi prekriveni grmljem, travom i umjetnim drvećem, uz mreže razapete između objekata i okolne šume, tako da iz zraka kompleks izgleda kao kontinuirani blok vegetacije. Cilj nije bio samo sakriti bunker, već spriječiti promatrača da uoči arhitektonski uzorak. Isti princip primijenjen je na detalje koji otkrivaju vojne objekte, poput rasvjete i putanja, koji su uređeni tako da ne stvaraju prepoznatljive linije u krajoliku. Kada je Hitler prvi put došao 24. lipnja 1941. svega 2 dana nakon početka operacije Barbarossa, kompleks je već bio spreman za rad. Vukova jazbina nije bio jedinstveni bunker, već mreža odvojenih struktura razasutih među drvećem kako bi se razrijedili rizici. Ako bi jedno područje bilo kompromitirano, ostatak je trebao nastaviti funkcionirati. U toj početnoj fazi bunkeri su izgrađeni s oko 2 metra armiranog betona, što objašnjava njihovu kasniju otpornost čak i pri masovnim demoliranjima. Objekt se razvijao u skladu s tempom rata. Rastao je u broju osoblja, funkcijama i ojačanjima. Na vrhuncu više od 2000 ljudi živjelo je i radilo tamo, zapovjednici, tjelohranitelji, tehničari, osoblje za komunikacije, servisno i logističko osoblje.
Ukupno, Hitler je proveo u Vukovoj jazbini više od 800 dana, više nego na bilo kojem drugom mjestu tijekom rata. Unutarnja sigurnost bila je organizirana u 3 koncentrična prstena, nazvana Sperrkreis 1, 2 i 3. Šema je bila jasna. Svaki sloj smanjivao je broj ovlaštenih osoba, povećavao kontrolu i činilo kretanje predvidljivijim. U središtu, Sperrkreis 1, nalazili su se Hitlerov bunker i skloništa najbližeg kruga. Tamo su djelovale 2 ključne jedinice, RSD, Reichova služba sigurnosti zadužena za uređaj u Hitlerovim zapovjedništvima, i FBK, njegova osobna naoružana pratnja s izravnim pristupom njegovom okruženju. Sperrkreis 2 obuhvaćao je radne prostorije, smještaj osoblja i pomoćne zone. Sperrkreis 3, kao vanjski prsten, bio je najsnažniji. Minska polja, kontrolne točke, stražarske kule, stražarnice i stalno nadgledanje. Osim toga, oklopna zaštitna jedinica, Führer-Begleit brigade, Hitlerova pratnja, bila je u pripravnosti u blizini s teškim naoružanjem i zadaćama vanjske zaštite kompleksa. Ova kontrolna arhitektura imala je izravnu posljedicu na svakodnevni život. Improvizacija je postajala teška. Nije se radilo samo o identifikacijskim karticama, već o kombinaciji ograda, kontrolnih punktova, udaljenosti i ruta. Što bliže središtu, manje ljudi, manje prozora, više vrata, više odjeljaka. Kompleks je funkcionirao kao prostorna mašina usmjerena na 2 istodobna cilja: zaštitu vodstva i kontrolu pristupa informacijama. Kako se sukob nastavljao, Vukova jazbina se dodatno ojačala. Krajem 1943. i početkom 1944. Hitler je izrazio strah od zračnog napada i naredio proširenja i ojačanja, iako radovi nisu dovršeni zbog brzog napredovanja sovjetskih snaga. Rezultat je bila denzifikacija kompleksa sa sve masivnijim strukturama i sve više podijeljenim unutarnjim rasporedom. Hitler je napustio kompleks posljednji put 20. studenoga 1944. dok se front približavao. 2 dana kasnije naređena je njegova destrukcija. Demoliranje je provedeno noću s 24. na 25. siječnja 1945. s tonama eksploziva. Procjenjuje se da je u jednom bunkeru upotrijebljeno 8000 kg TNT-a. Ipak, mnoge strukture ostale su djelomično netaknute zbog svoje veličine i otpornosti armiranog betona. Crvena armija zauzela je mjesto 27. siječnja 1945. bez borbi unutar kompleksa. Nakon toga uslijedio je posljednji pečat tajne. Teren je godinama ostao opasan zbog količine mina i napuštenog streljiva. Čišćenje mina trajalo je do 29. listopada 1955. Samo između 1953. i 1955. deaktivirano je 54.000 mina i približno 200.000 komada streljiva. Pri radu su život izgubila 3 sapera. Taj podatak pomaže razumjeti zašto mjesto nije moglo biti sustavno istraženo toliko dugo. Prije nego što se kopa prošlost, trebalo je preživjeti perimetar koji ga je štitio. Tko je donosio odluke unutar Vukove jazbine? Vukova jazbina nije bila samo mjesto s kojeg su se potpisivale vojne naredbe. Bila je i prostor u kojem se moć mogla provoditi bez posrednika. Zatvoreni prostor s kontrolama u slojevima, gdje su političke odluke i policijski aparat mogli djelovati brzo i diskretno. U veljači 2024. otkriće ljudskih ostataka ispod rezidencije povezane s Hermanom Göringom ponovno je postavilo to pitanje u prvi plan. Tko je mogao narediti, prikriti i učiniti da netko nestane bez jasnog traga unutar kompleksa izgrađenog za tajnost? Göring je imao rezidenciju unutar kompleksa. Nije to bila poljska baraka, nego kuća namijenjena smještaju visokog dužnosnika tijekom sastanaka u zapovjedništvu. Godine 2024. upravo ispod te kuće pronađeno je 5 kostura. 3 odrasle osobe, 1 maloljetno dijete i 1 novorođenče s sustavnom odsutnošću ruku i nogu bez povezanih osobnih predmeta. Istragu su preuzele poljske vlasti, no zatvorena je jer nije bilo moguće utvrditi uzrok smrti s obzirom na stanje očuvanosti ostataka.
Da bi se razumjelo zašto ovo otkriće ima povijesnu težinu, potrebno je smjestiti Göringa unutar represivnog nacističkog sustava. Godine 1933. kao ministar unutarnjih poslova Prusije kontrolirao je najveći policijski aparat u Njemačkoj i iz te pozicije potaknuo stvaranje Gestapa, tajne državne policije. Njegova funkcija nije bila istraživanje uobičajenih zločina, već neutralizacija neprijatelja režima administrativnim i policijskim sredstvima, bez oslanjanja na običan sudski postupak. Pravni instrument koji je ovu represiju pretvorio u svakodnevni mehanizam bio je Schutzhaft, zaštitni pritvor. Eufemizam koji je dopuštao pritvaranje i interniranje bez suđenja, bez stvarnog pristupa obrani i na neodređeno vrijeme. U praksi je Gestapo mogao osobu izravno poslati u koncentracijski logor, zaobilazeći sudove i garancije. Ta sposobnost objašnjava zašto u mnogim slučajevima sudbina pritvorenika nije bila jasno dokumentirana ni obiteljima, ni vanjskim institucijama. Logika djelovanja iznutra države vidjela se jasno 1934. tijekom čistke poznate kao Noć dugih noževa, koju je organizirao nacistički rukovodeći krug kako bi eliminirao unutarnje protivnike i učvrstio vlast. Göring se pojavljuje među političkim organizatorima operacije, koja je provedena izvan uobičajenih sudskih procedura i učvrstila ključni presedan. Kada bi režim odlučio da netko mora nestati, mogao je to učiniti policijskim instrumentima i bez transparentnosti. Tijekom rata Göring nije bio samo šef Luftwaffea. Od 1936. bio je povjerenik za 4-godišnji plan, program koji je usmjerio gospodarstvo prema ponovnoj naoružanju i pripremi za rat, dajući mu široku ovlast nad industrijskim sektorima, sirovinama i proizvodnim prioritetima. U okviru tog ratnog gospodarstva, eksploatacija prisilnog rada u okupiranim teritorijima i masovna mobilizacija radne snage integrirani su u funkcioniranje Rajha s smrtonosnim posljedicama na velikoj razini koje rijetko kad ostaju individualno zabilježene. To je kontekst u kojem njihova prisutnost u Vukovoj jazbini ima značenje. Dužnosnik koji je pomogao stvoriti aparat za izvansudska pritvaranja i koji je koncentrirao političku i ekonomsku moć, kretao se unutar kompleksa s ograničenim pristupom, odabranim osobljem i vlastitom zaštitom. Tamo, udaljenost od vanjskog svijeta nije bila samo geografska, bila je administrativna. Ako Göring predstavlja rani razvoj instrumenta, Heinrich Himmler predstavlja njegovu potpunu integraciju. Od sredine 30. godina Himmler je reorganizirao policijski aparat i uskladio ga sa SS-om, proširujući progon izvan političkih protivnika na kategorije definirane kao neprijatelji naroda. Godine 1939. osnovan je Reichsamt für Sicherheit, središnji ured za sigurnost Rajha, koji je ujedinio obavještajne i policijske strukture. SD, službu sigurnosti stranke i sigurnosnu policiju, koja je uključivala Gestapo i Kripo. S tom centralizacijom nadzor, pritvaranje i istraga bili su koordinirani pod istim birokratskim krovom. U praksi, taj je sustav funkcionirao i verbalnim odlukama, zatvorenim hijerarhijskim lancima i fleksibilnom dokumentacijom. U okruženju poput Vukove jazbine, gdje je prisutnost visokih dužnosnika pratila naoružana zaštita i infrastruktura dizajnirana za podjelu u sektore, prostor za djelovanje bez vanjske kontrole bio je strukturni, a ne slučajan. 20. srpnja 1944. godine pokazalo je koliko se taj sustav mogao napregnuti i reagirati. Tog dana Klaus von Stauffenberg, časnik vojske i ključna figura u vojnoj zavjeri protiv Hitlera, postavio je eksplozivnu napravu na sastanku situacijske sjednice u Vukovoj jazbini. Detonacija se dogodila u 12 sati i 42 minute. Eksplozija je uništila baraku, ubila 4 časnika i ozlijedila više od 20 osoba. Hitler je preživio zahvaljujući kombinaciji faktora, laganoj konstrukciji zgrade i slučajnom pomicanju aktovke iza debelog stola. Politička posljedica bila je trenutna, atentat je poslužio kao izgovor za masovnu represiju.
Tijekom narednih mjeseci izvedeno je više od 7.000 uhićenja i oko 5.000 pogubljenja, brojke koje odražavaju razmjere unutarnjeg udara i širinu represivne mreže koju je aktivirao Gestapo. Dio kazne kanaliziran je kroz Volksgerichtshof, Narodni sud, pod predsjedanjem Rolanda Freislera, a suđenja su snimljena za propagandnu uporabu kao javna demonstracija kazne za neposlušnost. Nije se radilo samo o kaznenoj pravdi, bila je to politička poruka stvorena da zastraši. Unutar Vukove jazbine, atentat takve vrste značio je zatvaranje pristupa, provjere sigurnosti i sumnju prema osoblju i rutinama. Kompleks je bio dizajniran da kontrolira kretanje. 1944. ta ista arhitektura omogućila je da se kontrola dodatno pooštri. Zbog toga otkriće iz 2024. Ne dokazuje individualnu krivnju, ali odgovara tipu moći koja je djelovala oko zapovjednog sjedišta. Ostaci su se pojavili ispod kuće povezane s Göringom, unutar perimetra mjesta gdje su nadzor i hijerarhija svodili improvizaciju na minimum. Poznato je bitno, pronađeni su 24. veljače 2024. Nalazili su se ispod rezidencije, a istraga je zatvorena zbog nedostatka forenzičkih podataka koji bi nedvosmisleno odredili uzrok smrti. Ono što se ne zna i dalje je ključno. Tko su bili, kada su umrli i zašto su završili zakopani upravo tamo. Što se dogodilo s jazbinom u poslijeratnom razdoblju? Kad Vukova jazbina prestala služiti Rajha, nije postala povijesno mjesto. Postala je problem. U siječnju 1945. Nijemci su je razorili eksplozivom kako bi je onesposobili i prije svega spriječili da se kompleks čita kao sustav. Crvena armija ju je ubrzo zauzela, ne nalazeći organizirani otpor unutar objekta. Ono što je ostalo nije bila operativna baza, nego polje teških ruševina, s zatrtim ulazima i galerijama zapečaćenim urušenim materijalom. No vidljiva destrukcija nije bila razlog zbog kojeg je mjesto godinama ostalo zatvoreno. Vanjski perimetar bio je posijan minama. Ta je stvarnost nametnula jednostavno pravilo u poslijeratnom razdoblju. Prije nego što se mjesto istraži, fotografira ili objasni, trebalo ga je učiniti prohodnim. Razminiranje nije bila kratkotrajna operacija, nego postupni proces. Radovi između 1945. i 1947. te druga produžena kampanja između 1950. i 1955. Izveli su ih odredi inženjera, vojnih stručnjaka za eksplozive i čišćenje terena iz različitih korpusa. Tijekom 1953. do 1955. deaktivirano je oko 54.000 mina i približno 200.000 komada streljiva i projektila. U tim zadacima poginula su 3 razminera. Tijekom desetljeća šuma nije bila dekoracija. Bila je tehničko polje, pregledavano metar po metar, gdje cilj nije bio rekonstruirati povijest, nego spriječiti da teren nastavi ubijati. A na takvom mjestu svako uklanjanje zemlje imalo je neizbježan sporedni učinak. Moglo je pomaknuti krhotine, premjestiti dijelove, zapečatiti pristupe ili otvoriti pukotine koje nitko nije dokumentirao kao arheologiju. Mjesto je preživjelo, ali njegov je kontekst bez povijesne namjere prepisivan. 29. listopada 1955. nakon potpunog razminiranja, područje je formalno predano. Tek tada mjesto prestaje biti neposredna prijetnja i postaje upravljivo. Od tada započinje drugi život, jednako važan za razumijevanje sadašnjosti. Godine 1959. već s ocijenjenim sigurnim terenom, Vukova jazbina prvi je put otvorena za javnost i uspostavljen je memorijalni prostor. Odluka nije značila muzealizaciju u strogoj definiciji, nego kontrolirano otvaranje. Staze, ture i vidikovci unutar kompleksa koji je i dalje bio masivna ruševina. Ubrzo nakon toga pokrenut je turistički centar i hotel s 80 kreveta. Tijekom vremena najavljen je i projekt muzeja s voskom oživenim figurama u stvarnoj veličini, koji se na kraju nije realizirao. Broj posjetitelja brzo je rastao. Godine 1973. zabilježeno je više od 100.000 turista, a 3 godine kasnije broj je dosegao oko 300.000.
U tom je razdoblju posjet bio organiziran s vodičima koji su vodili grupe između razrušenih bunkera i polomljenih zidova, dok je mjesto funkcioniralo kao povijesna rijetkost unutar krajolika koji je sam po sebi imao tendenciju sve progutati. Ono što se gotovo nikad ne kaže jest da to otvaranje s materijalnog aspekta nije sačuvalo Vukovu jazbinu. Ostavilo ju je na milost stalnoj dilemi. Beton je bio prevelik da bi ga se uklonilo, ali dovoljno pristupačan da bi bio predmet intervencija. Šuma je napredovala, ruševine su starile i mjesto je polako prelazilo iz vojne ruševine u turistički proizvod. Nakon pada gvozdene zavjese, treći život mjesta bio je još osjetljiviji. Poljsko-austrijski turistički operator Wolfsnest GmbH unajmio je kompleks. Izgrađen je novi hotel s restoranom i trgovinom suvenira. Spominju se čak planovi za opremanje okoliša visokointenzivnim rekreacijskim sadržajima poput golf igrališta. A komercijalizacija je u nekim trenucima degenerirala u vrstu suvenira koji je mjesto pretvarao u spektakl. Problem nije bio samo estetski, već i povijesni. Kada se takvo mjesto prodaje kao iskustvo, postoji rizik da izgubi kontekst. Taj rizik nije bio apstraktan. Upravo zbog svoje simboličke težine, Vukova jazbina mogla je privući vrlo različitu publiku, znatiželjnike, školarce, istraživače, ali i posjetitelje koji traže morbidnu fascinaciju ili ideološko hodočašće. Ta napetost, masovni turizam naspram kritičke memorije, ponovno je eskalirala s planovima za preuređenje i poboljšanje kompleksa u posljednjem desetljeću. Trenutno upravljanje ovisi o šumskom okrugu Srokovo, dijelu Lasipaństwove, poljske državne mreže za upravljanje šumama. Od 2017. implementirane su mjere za uređenje puta, poboljšanje sigurnosti ruševina i jačanje turističke infrastrukture. Paralelno, najavljeni su projekti obnove koji uključuju promjene u servisnim objektima, izložbenim prostorima i nove elemente posjete.